Pozdrav svima! U današnjoj vježbi izrađivat ćemo simulacije velikih vodenih površina, odnosno nastojati ćemo simulirati ponašanje oceana. Obično kada radimo u Blenderu i kada želimo simulirati nekako ponašanje fluida, odnosno tekućine, za to možemo koristiti simulaciju fluida, kao što smo koristili na vježbi gdje smo se bavili simulacijama dima i vatre. No u našem slučaju, pošto se radi o vrlo velikoj površini, takva simulacija bila bi preveliko opterećenje za naše računalo, to kao prvo, a kao drugo, sve te pojedinačne čestice i kapljice ne bi dobro izgledale. Znači, one ne bi mogle biti u stanju rekreirati, kao što imamo na ovom tu renderu, ove sve pojedinačne valove. Iz tog razloga, u ovakvoj situaciji najbolje je koristiti modifikator koji se zove ocean. Odnosno, kada želimo simulirati ponašanje fluida na makro razini, koristit ćemo ocean modifikator, a kada želimo simulirati ponašanje fluida na mikro razini, na primjer sipanje tekućine u čašu ili nešto tomu slično, koristiti ćemo fluid simulacije. Naš današnji zadatak u vježbi biti će, kao što je vidljivo na renderu, izraditi simulaciju oceana. Nakon toga trebamo na tu vodenu površinu dodati objekt. Ja sam odabrao da to bude nekakva jahta. Zatim trebamo u pozadini postaviti oblake i naravno, ovdje je malo teže vidljivo na ovom renderu, budem se prebacio na ovaj tu prozor, moramo izraditi kopno koje će se nalaziti ispod naše vodene površine. Ovdje sad možete vidjeti kako to u Eevee-u izgleda. Inače, završni render radimo u Cyclesu, ali možete primijetiti da to stvarno ne izgleda loše ni u Eevee-u, iako vide se nekakve greške, na primjer ovdje u odsjaju od odbljeska, znači imamo odbljesak od sunca i koji stvara svjetlost na bočnoj strani naše jahte i to jako loše izgleda. Stoga koristimo Cycles, pa krenimo s vježbom. U prvom koraku današnje vježbe trebamo izraditi vodenu površinu. Za to će nam poslužiti već ranije spomenuti ocean modifikator, a prilikom dodavanja tog ocean modifikatora on će nama bilo koji selektirani 3D objekt, u našem slučaju defaultnu kocku, će automatski nakon dodavanja pretvoriti u ocean. I ocean modifikator nam se nalazi pod sekcijom Simulate Ocean. Kad smo to dodali, možete primijetiti da naša kocka sada se pretvorila u vodenu površinu i u postavkama modifikatora imamo puno različitih opcija koje trebamo sada namjestiti kako bi dobili što realniji prikaz oceana. Mi ćemo putem ovog modifikatora u stvari samo simulirati izgled valova na našoj površini. Mi putem ovog modifikatora ne možemo utjecati na materijale, logično, zato imamo znači, shading sekciju Blender programa, ali možemo utjecati želimo li da naša površina, to jest morska površina, da sadrži pjenu ili ne, putem ove Generate Foam opcije. Sada ćemo ukratko proći kroz sve postavke ocean modifikatora. Pod Geometry, znači imate opcije Generate i Displace. U današnjoj vježbi koristit ćemo opciju Generate gdje će nam se automatski stvoriti u Blender programu nekakva nasumično generirana vodena površina. Ako bi koristili opciju Displace, za to bi nam trebala određena tekstura, znači crno-bijela tekstura, koja bi na našoj površini u stvari stvorila tu zakrivljenost. No, mi ćemo koristiti za današnju vježbu opciju Generate. Opcije Repeat, odnosno broj ponavljanja po x, y osima, u stvari povećavaju broj ovih pojedinačnih površina. Nama su za sada vrijednosti postavljene za x, y, 1, što znači da ova nasumično izgenerirana površina će se u x i y osima ponavljati samo jedan put. Ukoliko ja sad povećam po x osi tu broj, znači na 2, možete vidjeti
ako pogledate u gornji desni ugao viewporta, da ovdje imate naznačene sve osi i nama je pozitivan smjer x osi naznačen u ovom smjeru. I pošto sam postavio vrijednost ponavljanja po x osi na 2, nama se u x smjeru i ova jedna površina sada ponavlja 2 puta. Naravno, ovo isto vrijedi i za y os, samo što meni sada broj ponavljanja po x osi se samo duplicira u y smjeru. Opcija time vam utječe na brzinu odvijanja vaše simulacije. Kao što je možete vidjeti na konačnom renderu, mi u stvari imamo statičnu sliku, no pomoću Ocean modifikatora mi možemo napraviti animaciju gdje imamo pravo gibanje valova. Pomoću opcije time mi možemo utjecati na brzinu naše simulacije. Nama je trenutno ova vrijednost postavljena na 1, što znači da brzina valova će se, možemo reći, odvijati u pravom vremenu. Ukoliko bi ovaj broj povećali na 2, nama bi se simulacija sada odvijala, dobro, sada nam se ne može pokrenuti jer moramo prvo napraviti bake, no nakon što smo povećali time opciju na 2, nama se sada simulacija odvija duplo brže. Naravno, simulaciju možemo usporiti, ako ju smanjimo na 0,5, nama će se sada gibanje valova odvijati duplo sporije. Uglavnom, to nam radi ova opcija time. Opcija resolution, kao što i samo ime govori, nam postavlja razinu detalja na našem Ocean modifikatoru. Nama je trenutno ova vrijednost postavljena na 7 i ako se prebacimo u žičani pregled, možete vidjeti količinu poligona, odnosno u našem slučaju četverokuta, koji se nalaze trenutno na našoj površini. I ako bi ja sada povećao otprilike za 2, malo više od 2, našu rezoluciju, možete i vidjeti da se količina naših poligona također povećala na našem površini, što znači da povećavanjem ove vrijednosti mi ćemo dobiti jasnije definirane valove, pojedinačne valove i naša konačna simulacija će izgledati bolje u konačnici i uvjerljivije. No, budem vratio na prijašnju vrijednost, na 7. No, ako pogledam dolje, broj trenutnih poligona, odnosno četverokuta koji imamo, znači trenutno nam je 9600, ako vratim na 15, nama se ta vrijednost povećala na 202.000. To je znači jako veliki skok u broju poligona i samo bi napomenuo da pripazite s ovom opcijom jer bi vam se moglo zablokirati računalo, odnosno Blender program. Ukoliko vam se to dogodi, pokušajte malo pričekati dok procesor odradi sve te kalkulacije i da vam se vrati program i onda probajte ponovno smanjiti tu vrijednost. Ukoliko vam se skroz zamrznulo računalo, ne preostaje vam ništa drugo nego ugasiti Blender program. Tako da stvarno pripazite s ovom opcijom. Preporuka je da tijekom vježbe radimo na nižoj rezoluciji. To općenito vrijedi za rad sa bilo kakvim simulacijama. Da se radi tijekom izrade oblika i izrade materijala, radimo na nižoj rezoluciji i prije rendera krenemo postavljati rezoluciju i postavimo sam izgled. Budete i vidjeli kasnije u vježbi da što više budete povećavali ovu rezoluciju, doćete do jedne razine gdje dodatni poligoni više ne stvaraju nikakve detalje na našoj površini, no stvaraju sve veće i veće dodatno opterećenje kako za rad računala, tako i za izradu rendera. Iduća opcija koju imamo je dubina i kao što i ovaj tooltip nam govori, ova opcija označava koliko je u stvari duboko naše ovo područje mora. Trenutno je postavljeno na 200, što znači da simulacija će se odvijati tako i veličina valova i posljedično pjene će biti takva kao da ovaj komad mora se nalazi 200 metara iznad kopna, odnosno da je dubina ispod 200 metara. Opcija size, kao što ime govori, nam utječe na veličinu naše cjelokupne površine.
Ako ja povećavam tu vrijednost, meni se povećava površina, a s time, i pošto nam je veća površina, veći su nam i valovi. Ova opcija je korisna ukoliko dodate neki objekt na scenu i sad imate dvije mogućnosti. Ukoliko su ta dva objekta toliko različitih veličina, znači da ih morate uskladiti, imate opciju putem size-a smanjiti površinu oceana, ili druga opcija je da smanjite veličinu tog objekta. Budemo vratiti na 1. Opcija Random Seed u stvari nam bude malo povećao rezoluciju, da nam se bolje vide valovi. Putem opcije Random Seed mi utječemo na vrstu nasumično generiranih valova. Što to znači u stvari? To znači da putem ove opcije mi možemo jednostavnom promjenom te opcije brzinski generirati puno različitih tipova valova, odnosno morskih površina. I ukoliko napravite nekakvu simulaciju i ne sviđa vam se baš izgled valova ili ne možete nikako uklopiti svoj objekt u te valove, jednostavno provrtite kroz sve ove opcije dok ne pronađete nekakav nasumično izgenerirani izgled koji vama odgovara. Iduća opcija nam je Spatial Size, koja utječe na veličinu naše početne plohe. Budem samo vratio ove vrijednosti na 1. Budem se fokusirao na plohu. Znači, Spatial Size nam utječe na veličinu same ove početne plohe, koja se kasnije pomoću ponavljanja pretvara u stvari mrežasti oblik. Važna napomena je da putem ove opcije vi u stvari utječete i na samu veličinu valova na vašoj površini. Dok povećavanjem size opcije vi isto utječete na veličinu vaše simulacije, cjelokupne simulacije, no veličina, odnosno visina valova će ostati ista. Ovu vrijednost ću vratiti natrag na koja je bila je 50. Iduće postavke su nam za valove. Opcija Choppiness nam određuje koliko će naši valovi, odnosno rubovi valova ili vrhovi valova, koliko će biti zaobljeni, odnosno oštri. Što nam je ova vrijednost veća, oštrina samih valova, evo ova vrijednost nam ide maksimalno do 4, možete vidjeti da naši valovi na ovoj tu površini kao da su se počeli skupljati na jednom mjestu. Znači mi povećavanjem ove vrijednosti povećavamo i oštrinu tih gornjih dijelova valova. Pripazite s ovom opcijom jer možete primijetiti da u mojem slučaju su se ovdje počele stvarati greške. To je jednostavno vjerojatno nekakav bug u ovom modifikatoru. Da nakon što pređete neku granicu, evo recimo sad na vrijednosti od 3,31 su mi te greške nestale i kada pređem tu vrijednost dolazi do pogrešnog preklapanja poligona i to može biti jako vidljivo na vašim valovima. Pomoću opcije Alignment mi u stvari utječemo na orijentaciju naših valova. Možete vidjeti sada kada sam tu vrijednost povećao na 10, da nama su se valovi složili kao u dva paralelna dijela i možemo im u stvari putem opcije Direction mijenjati njihovu orijentaciju. Sad meni baš nije intuitivno jasno kako točno ta opcija radi. Mislim da ih ova alignment skuplja na jednom mjestu. Znači, u stvari valovi su sad svi paralelni. Kada je ova vrijednost direction na 0, kao što je vidljivo ovdje. I kada povećavam tu direction opciju, nama valovi se razilaze i kao dijagonalno postoje opet paralelni. Pomoću opcije Scale mi utječemo na jačinu, odnosno visinu naših valova. Defaultna vrijednost nam je 1, što nam daje neki lagani prikaz valova, no ukoliko ja povećavam tu vrijednost, možete vidjeti da nama sve ovo izobličilo jer vrijednost nam je prevelika. Ovu vrijednost uvijek je dobro postaviti tako da vam val ima gore oštrinu, ali da ne dolazi do ovih tu grešaka, kao što se sad meni ovdje pojavljuje. Iduća opcija koja se zove Smallest Wave, odnosno Shortest Allowed Wavelength,
To vam je opcija koja vam određuje koliku visinu će imati najmanji val u vašoj simulaciji vodene površine. Trenutno je to postavljeno na 1 cm, no ukoliko ja to povećavam, možete vidjeti da ovi svi manji valovi koji su mi se tu nalazili sada su izglađeni. Jer pomoću ove opcije ja dopuštam da mi najmanji val bude 50 cm i oni će jedino biti izraženi. Budem vratio ovu vrijednost na 0,1, odnosno defaultnu vrijednost, i nama se opet vratila oštrina ovih sitnih valova na našu površinu. Pomoću Wind Velocity opcije mi možemo određivati visinu naših valova. Trenutno, kada povećavam tu vrijednost, nama to baš i nije vidljivo u simulaciji. Mislim da ova opcija jako ima utjecaja kada u stvari radite animaciju. I dobro je, ako želite napraviti recimo nekako uzburkano more, ovu vrijednost dosta varirati. Recimo u timelineu postavite da na prvom frame-u vam je vrijednost 30 i onda kada dođete recimo do 100. frame-a u vašoj animaciji, ova vrijednost poraste ili padne. I na taj način vi možete stvoriti nejednolik vjetar i time nejednolike valove. Iduće opcije su nam Generate Normals. Pomoću ove opcije vi možete u stvari ovu trenutnu simulaciju valova možete zapisati u obliku slike i kasnije koristiti ako vam je to potrebno. Normal mape su stare teksture, odnosno zapisi o smjeru normala na nekoj površini. I opcija Generate Foam nam omogućava da tijekom simulacije nama se na površini stvara morska pjena. Pomoću opcije Coverage, odnosno pokrivenost, mi određujemo koliki dio naše površine će biti prekriven pjenom kada je ova opcija uključena. Ukoliko postavimo 0,1, nama sad to baš nije vidljivo jer nam nisu materijali postavljeni, no gledajući ovu opciju, nama će trenutno 10% morske površine biti prekriveno pjenom. Također, bitno je u ovom tu dijelu, koji se zove Foam Data Layer Name, unijeti nekakav naziv koji ćemo koristiti tijekom izrade materijala, kako bi u shading, odnosno u node editoru, kako bi uspjeli točno uputiti određeni materijal na taj dio koji se zove pjena. Drugim riječima, kada smo uključili ovu opciju, nama će se stvarati dodatni dijelovi na našoj površini i ta površina može imati zasebni materijal, a kako bi u node editoru, Blenderu objasnili gdje treba postaviti taj materijal za pjenu, nama je potreban neki naziv ovdje. Zato koristimo taj naziv. Zadnje što imamo je opcija Bake, pomoću koje možemo trenutnu simulaciju pohraniti u cache memoriju i tu cache memoriju možemo pohraniti u zasebnu datoteku na računalu i kasnije joj pristupiti ukoliko to želimo. Opcija Foam Fade utječe na količinu skupljene pjene tijekom simulacije. Trenutno je postavljeno 98%, što znači da 2% pjene koja će se stvarati tijekom simulacije će nestajati. Kako bi izradili našu današnju površinu oceana, trebali bi postaviti ove postavke. Za broj ponavljanja po x osi trebamo postaviti 4, za broj ponavljanja po y osi trebamo postaviti 2. Budem samo smanjio rezoluciju da malo ubrzam ovaj proces izrade. Možete vidjeti da smo mi dobili sad oblik pravokutnika. Ideja za današnju izradu rendera je da nam se kamera nalazi na ovome tu dijelu i da nam je ona usmjerena u ovom tu smjeru. Odnosno pogled kamere. Otprilike položaj kamere bi trebao nam biti ovako i naše plovilo bi se trebalo nalaziti na ovome tu dijelu. Zato smo postavili ovakav oblik. Dalje što trebamo postaviti je vrijednost resolution, trebamo postaviti na 15.
To možemo sada povećati dok određujemo ove postavke za valove i kasnije tu vrijednost možemo smanjiti na 7. Ukoliko vama računalo usporava, ne morate ovu vrijednost staviti na 15, možete ju staviti na neku manju vrijednost. Vrijednost size trebamo postaviti na 0,8. Na ovaj način smo smanjili veličinu cijele naše vodene površine. Random seed trebamo postaviti na 5. Ovu vrijednost sam pronašao da dosta realne valove stvara simulacija. Dalje što trebamo postaviti je choppiness vratiti na 1. Alignment postaviti na 0 na defaultnoj vrijednosti. Scale trebamo postaviti na 1,5 kako bi dobili malo izraženije valove. Ove ostale vrijednosti nećemo ništa dirati. Trebamo upaliti opciju Generate Foam i pod coverage trebamo upisati 0,1, a za Foam Data Layer Name trebamo upisati pjena. Mi smo sada izradili našu vodenu površinu koja ovako dosta dobro izgleda. Budem pokušao povećati rezoluciju da vidim kako će sada to ispasti. Možete vidjeti kada sam postavio na 25 vrijednost da smo skočili sa, mislim da je bilo 400.000 ovih poligona na 3 milijuna, ali vodena površina stvarno sad izgleda dosta dobro. Budem vratio ovu vrijednost na 15. Mi smo u stvari sada sa izradom naše simulacije oceana gotovi i možemo prijeći na idući korak, a to je izrada materijala. Pritiskom na Shading tab prebacujemo se u Node Editor i Viewport, odnosno u postavke prozora za izradu materijala. I sada mi bi trebali napraviti dva materijala. Jedan materijal će nam predstavljati vodu, a drugi materijal će nam predstavljati pjenu. I putem crno-bijele maske mi ćemo odrediti područja na površini naše vode na kojima će se nalaziti bijela, odnosno sjajna pjena i voda koja je u stvari prozirna. Nama je sada defaultno dodan ovaj principled node. To ćemo iskoristiti kao materijal za vodu. Možemo mu i odmah odrediti postavke. Za base color trebamo postaviti nekakvu svjetlo-plavu boju. Putem ove svjetlo-plave boje mi ćemo na našoj vodenoj površini stvoriti privid kao da ona je u stvari odraz plavog neba koje će se nalaziti u pozadini. Ostale vrijednosti koje trebamo postaviti su roughness, to trebamo postaviti na 0,1 kako bi povećali zaglađenost naše površine, odnosno stvorili nekakav realni prikaz vodene površine. Ostalo što trebamo postaviti je vrijednost transmission, odnosno propusnost svjetlosti kroz našu površinu. Ovu vrijednost treba postaviti na 1 kako bi naša površina bila 100% propusna za svjetlost. I zadnja vrijednost koju trebamo postaviti je indeks loma svjetlosti. Ona je trenutno postavljena na 1,45 što je otprilike nekakav indeks loma za nekako staklo, dok za vodu nam je indeks loma svjetlosti 1,33. Pa ćemo i tu vrijednost postaviti. Odnosno 1,333. Sada kad smo to postavili, nama je riješen jedan materijal, odnosno materijal koji će nam predstavljati vodu, vodeni dio morske površine. Sada idući materijal koji trebamo postaviti je materijal za pjenu. Prije nego što krenemo postavljati taj materijal, ja ću samo dodati jedan node koji se zove Mix Shader i pomoću ovog noda mi ćemo pomiješati ta dva materijala. Za materijal za pjenu koristit ćemo običan glossy node koji našoj površini daje u stvari samo sjaj, odnosno odsjaj. Ja ću sada taj node ukopčati
u Material Output da vidim točno kako taj node izgleda. I postavke koje trebamo promijeniti su Color, to bi trebalo biti znači skroz bijelo, da nam nije ovako neka blago sivkasta bijela. I Roughness vrijednost trebamo postaviti na 0,25. Možete sad vidjeti da ova površina prilikom odbljeska svjetlosti, dobro sad nemamo postavljenu HDR sliku, ali u ovom Material Preview načinu prikaza možete vidjeti da naša površina izgleda kao pjena. Ne izgleda baš skroz savršeno realno, ali pošto će nam samo mali dijelovi na našim valovima biti u stvari označeni kao pjena, ovo će se dosta dobro uklapati u cijelu vodenu površinu. Dobro, sada kad smo postavili taj materijal, ja ću ga ovdje iskopčati, budem ga ukopčao natrag u Mix Shader i Mix Shader ću ukopčati natrag u Material Output. Nama su sad ta dva materijala izmiješana na taj način, tako da 50% od svakog materijala je pomiješano i imamo nekakav jako ružan izgled morske površine. I sada bi trebali napraviti tu masku koja će miješati ta dva materijala. Budem malo uredio nodove, odnosno malo ih posložio, tako da imam bolji uvid kako su nam nodovi točno spojeni. Možete primijetiti da na svakom nodu imate ovaj trokut okrenut prema dolje i pritiskom na taj trokut nama se node u stvari zatvori u nekakav kompaktni oblik. Pošto sam s ovim nodom, odnosno izradom tog materijala gotov, ja mogu taj node ovako smanjiti i budem isto i glossy node, tako da nam je node editor što pregledniji. Budem ovako pozicionirao, ovo ću malo podići gore, tako da mi ovaj spoj ide iznad ova dva noda. Sada, mi bi trebali izraditi tu masku i za to će nam koristiti dosta nodova. Prvi node koji trebamo dodati naš node editor se zove Attribute i on se nalazi pod dijelom Input. Jedna napomena, mislim da sam to već prije rekao, kada uđete u Add menu, vi znači gore imate opciju Search i ukoliko ne možete se snaći u ovim svim menijima, samo upišete add, znači att i izbacit će vam ovaj node koji je nama potreban. U taj node trebamo upisati ime koje smo mi koristili za dijelove gdje će se nalaziti pjena. Mi smo koristili naziv pjena, stoga pod name trebamo upisati pjena. Kad smo to napravili, trebamo dodati idući node koji se zove Color Ramp. On se nalazi pod Converter dijelom Add menija. Evo možete vidjeti ovdje. Za izradu maske koristit ćemo dva ovakva noda, stoga dok mi je označen, pritiskom na Shift D ću taj node duplicirati i smjestit ću ga tu dolje. I sada bi trebali iz Attribute noda iskopčati ovu vrijednost Color i ukopčati u ovu Factor input od prvog Color rampa. Sad nam treba idući node koji ćemo ukopčati u donji Color ramp, a taj node se zove Noise Texture. I sve teksture nam se nalaze pod ovom sekcijom Texture. Nama je potreban Noise Texture i to ću sada dodati i vrijednost Color ću ukopčati u ovu vrijednost Factor. Ukoliko vam nije jasno što točno koji od ovih nodova radi na vašem materijalu, najbolji način kako to možete saznati je da jednostavno taj node ukopčate u Material Output node. Ja ću sada ukopčati Noise Texture u Material Output i možete vidjeti kako u stvari ta tekstura izgleda. Ona ima neke određene vrijednosti tu, poput recimo scale, odnosno veličine, razine detalja i distorzije. Kada malo bolje pogledamo, ona ne radi ništa drugo nego generira nekakav šum u obliku različitih boja. Ako određujemo ove vrijednosti, možete vidjeti da nama taj šum postaje sitniji
razina detalja utječe na oštrinu prijelaza između pojedinih tih boja. Što nam je veća ova vrijednost, možete vidjeti da nakon ove maksimalne vrijednosti nama šum postaje, odnosno ti prijelazi postaju puno blaži i ova vrijednost distortion nam utječe na distorziju pojedinih boja u našem šumu. Nama ova noise tekstura, odnosno tekstura za šum, trenutno izbacuje vrijednosti koje su u bojama. Ako bi htjeli ili ako nam je potrebno za izradu materijala koristiti crno-bijele vrijednosti, možemo jednostavno ovaj faktor output spojiti na input i sada ćemo dobiti iste vrijednosti, ali u sivoj, odnosno grayscale varijanti. Dobro, sada vrijednosti koje trebamo postaviti za ovaj texture, za ovaj node su za scale 10, za detail 2 i za distortion 2. Sad kad smo to postavili, ovaj tu dio možemo iskopčati. Material output node ću vratiti ovdje i output ću spojiti iz mix shadera natrag ovdje. Mi sada trebamo postaviti ova dva color ramp noda. No, kako bi bolje shvatili što točno taj node radi, ja ću njegov color output ukopčati u material output node, kako bi u gornjem viewportu dobili prikaz što u stvari taj node radi. Bude mi ovaj tu dio iskopčao, da točnije bude prikazano. Znači, nama ovaj node miješa određeni raspon boja. Nama je trenutno ovdje postavljeno da nam je prva boja, znači skroz crna, a zadnja, odnosno druga boja nam je skroz bijela. I on miješa taj raspon boja u omjeru od 50%. Što znači da na ovoj površini mi sada imamo pomiješano 50% crne i 50% bijele. I ako bolje pogledate, mi u stvari imamo običnu sivu boju na našoj površini. Ukoliko smanjamo ovu vrijednost faktor, mi sve više pridajemo crne boje našoj površini, a sve manje se pridaje bijela boja. Obrnuto, ako povećavam faktor vrijednost, ako povećam znači, na 1, nama je sad ova površina u stvari 100% bijela. Pošto imamo ovaj attribute node, kada ukopčam color u faktor input, možete vidjeti da nama su se sada pojavile vrijednosti gdje se u stvari nalazi pjena na našoj morskoj površini. Mi bi u stvari mogli koristiti samo ovaj node za izradu morske pjene, no možete vidjeti da nama se pjena pojavljuje na nekim dijelovima gdje ja u stvari ne bih htio da mi se nalazi pjena, poput recimo ovdje. Ja bih htio izolirati ta područja pjene po mogućnosti samo na vrhove ovih najviših valova. Znači to se nalazi ovdje, možete vidjeti da se to ponavlja. No ovi tu dijelovi između mi nikako ne odgovaraju i ova cijela tekstura mi izgleda nekako premrežasto i uopće mi ne djeluje kao pjena. Kako bi to smanjili, zato koristimo ovaj color ramp node. Možete primijetiti u ovom rasponu, ako smanjujem prisutnost crne boje, odnosno povećavam utjecaj bijele boje, možete vidjeti da nama se svjetlina tih područja pojačala jako i ta područja su postala više izražena. S druge pak strane, ako povećavam vrijednost, odnosno prisutnost crne boje, nama se cijela površina zatamnjuje i ti bijeli dijelovi gdje su u stvari valovi nam nestaju. Ovaj prvi node trebamo postaviti tako da vrijednost za ovu bijelu boju nam se nalazi na poziciji 0,5. To nam treba biti vrijednost za prvi node. Kad smo to sad postavili, trebamo postaviti vrijednosti za drugi node.
Budem isto kao i s prvim nodom ukopčao output u ovaj material output node kako bi vidio prikaz tog noda, kako on izgleda, i možete vidjeti da ako pogledamo iz daleka, da to izgleda recimo kao nekakav šum na televizoru. Ako zoomiramo možete vidjeti, znači, ovu distorziju. I mi trebamo sada ovaj node postaviti kako bi dobili nekakvu razinu šuma u našoj morskoj pjeni. Za ovaj tu node pozicija za crnu boju treba se nalaziti na 0,2. Možete vidjeti kad sam to povećao, nama su tamnija područja više došla do izražaja, odnosno cijela tekstura se u stvari zatamnjuje. Budem vratio na 0,2. I interpolaciju trebamo postaviti na B-spline. Odnosno ne linear, nego B-spline. A ova tu vrijednost vam je u stvari način na koji prelazimo iz tamna područja u svjetla područja. Kada je postavljen linear, možete vidjeti da neka područja su baš oštri prijelazi, recimo ovdje, ovo zatamljeno. Ako stavim B-spline, to bi više bilo zaglađeno i cijela, u stvari, tekstura nam izgleda ko da je zamučena. A takvu vrijednost želimo u stvari postići. Dobro, sada kad sam postavio i taj drugi color ramp, trebamo ta dva noda povezati. Zato će nam poslužiti node, matematički node, koji uzima vrijednosti iz jednog noda i drugog i između njih primjenjuje nekakvu matematičku operaciju. Taj node vam se nalazi pod converter i zove se math. Sad kada smo to dodali, budemo ovo iskopčao, ovo ću natrag tu ukopčati. I sada bi trebali outpute od color rampova ukopčati u ovaj tu node. Prvi ide za prvu vrijednost, drugi node ide za drugu vrijednost i mi ta dva noda nećemo dodavati. Možemo vidjeti sad njihov izgled. Mi ta dva noda ne želimo dodati, nego ih želimo oduzeti, znači subtract. I možete vidjeti, sada kad smo mi oduzeli ta dva noda, odnosno oduzeli njihove vrijednosti, da se jako smanjio broj tih bijelih područja, kao što je recimo bilo u prvom nodu. Znači ova sva područja između su se jako smanjila, a za drugi node ovaj šum nam se nalazi samo na područjima gdje je bijela boja. Uopće taj šum se ne vidi na ovim zatamljenim područjima. A to smo u stvari htjeli postići. Mi sada, nakon što smo izradili ovu masku, imamo označene dijelove gdje će nam se nalaziti pjena i također na toj pjeni imamo šum. Odnosno, to možete zamisliti da smo probali stvoriti nekakve kao mjehuriće ili nešto što iz daljine nije vidljivo, nisu znači vidljivi pojedinačni mjehurići, ali je vidljiva taj nekakav šum. I putem ovih nodova mi smo to u stvari napravili. Budem sada natrag ukopčao ovaj mix shader i iz subtracta trebamo ukopčati u mix shader taj faktor kako bi dobili konačan izgled našeg mora. Meni sada u ovom material preview prikazu to baš ne izgleda najbolje. Jako loše prikazuje te materijale. Ako se prebacim na rendered, isto loše izgleda jer nemamo pozadinsku sliku postavljenu. Kako bi naš materijal došao do punog izražaja, mi trebamo postaviti HDR sliku u pozadinu koja će osvjetljavati našu scenu. Samo ću još jednom ukratko proći postupak izrade materijala. Mi smo prvo izradili materijal za vodu, to je znači ovo označeno plavom bojom. Zatim smo izradili materijal za pjenu, to je označeno sivom bojom. Ta dva materijala smo pomiješali, a područja, odnosno uvjete pod kojima će se ta dva materijala miješati, smo napravili putem ove maske za pjenu.
Ovaj način rada u Blenderu je jako popularan i ako se budete bavili sa 3D modeliranjem ili bilo čime, često ćete nailaziti, pogotovo u Blenderu, na ovakav princip rada. A također, ovakva metoda je, koliko mi se čini, vrlo popularna i recimo u Photoshopu. Kada želite, na primjer, iskombinirati 2 ili više slika, često se koristi ta metoda s maskama. Isti princip vrijedi i u Blenderu. I dobro vam je da ovo naučite, jer stvarno jako puno materijala u Blenderu možete izraditi na ovakav način. Dobro, mi smo sada sa izradom materijala za vodenu površinu gotovi. I sada bi trebali, prije nego što krenemo postavljati pozadinsku sliku i samu jahtu na vodenu površinu, trebamo još postaviti morsko dno. Za to će nam poslužiti obična ravna ploha, zato ju trebamo dodati na scenu, plane, i kada smo ju dodali, budem se prebacio u gornji prikaz, u žičani prikaz. Meni se sad ta ploha ne vidi jer ova površina mi je pregusta, budem to smanjio recimo na 3. Sada ću opet označiti plohu i tu plohu trebamo skalirati 100 puta. Pritisnuo sam S, upisati ću 100 i onda ću ju pozicionirati po X osi, znači grab, i po X osi ću tako pozicionirati i budem još po Y osi pomaknuo prema gore, tako da mi se nalazi otprilike na sredini. Znači da sredina plohe mi se podudara sa sredinom naše vodene površine. Još trebamo postaviti visinu tog kopna, to znači samo pomaknete po Z osi, otprilike da se nalazi dolje. Da se nalazi dolje ispod vodene površine. Nije sad bitno koliko daleko se nalazi ta ploha. Naravno, nemojte napraviti da vam bude predaleko. Bitno je samo da kada svjetlost bude prolazila kroz vodenu površinu, da se ispod vidi nekako tamno dno. Budem sada vratio na Material Preview i trebamo taj materijal postaviti, a on je običan diffuse materijal. Ovaj Principled Shader, odnosno node ću pobrisati i dodati ću novi diffuse shader. Budem ga spojio u Material Output i njegova boja treba biti nekakva tamna boja. Možete najjednostavnije postaviti ovu heksadecimalnu vrijednost. Sada smo postavili materijal za dno i trebali bi postaviti pozadinsku, odnosno HDR sliku, pomoću koje ćemo stvoriti privid da nam se u pozadini nalaze oblaci, a i također ta HDR slika će nam osvjetljavati samu scenu. Kako bi promijenili sliku, trebamo se prebaciti na postavke za World i sliku koju ćemo koristiti, ista kao i u prošloj vježbi, a to je Malibu Overlook. Možete ju znači povući u Node Editor. Ako sada spojim tu sliku, možete se prisjetiti da ovo je bug i slika nam se neće dobro prikazivati. Ovaj node pobrišemo i dodajemo Environment Texture. Kad smo to dodali, ukopčamo u Output. Output spojimo u Input i odaberemo tu sliku koju smo sad dodali i ona će nam se sad pravilno prikazivati. Sada bi joj trebali postaviti položaj i malo promijeniti boju. Kako bi položaj popravili, za to, ako se sjećate, nam treba Texture Coordinate node, to je prvi node, i drugi koji se nalazi pod Vector Mapping, to nam je drugi node. Možemo spojiti Generated u ovaj prvi input i output spajamo ovdje. Sad kad smo to spojili, mi sada trebamo ove vrijednosti postaviti. Ova vrijednost Location vam u stvari utječe na koliko će vaša slika, pozadinska slika, biti rastegnuta, odnosno zgnječena. Možete vidjeti da sad meni je, pošto sam po X osi, odnosno u smjeru prema moru,
sam sliku zgnječio. I ona je u stvari stisnuta na tom dijelu. A ukoliko po y osi mijenjam, meni se slika rasteže po y osi. Te dvije vrijednosti ne trebamo dirati, nego trebamo malo sliku po z osi zgnječiti, kako bi dobili realni izgled oblaka. Dalje što trebamo postaviti je oko z osi zarotirati tu našu sliku. Možete vidjeti kad ja sad vrtim, to jest povećavam stupnjeve, nama se slika rotira oko z osi. Ovu vrijednost trebamo postaviti na 10 i scale vrijednosti trebamo postaviti na 0,5. Kako bi još više stisnuli sliku i na taj način popravili perspektivu i izgled samih oblaka na našoj sceni. Dobro, kada smo ova dva noda postavili, sad trebamo dodati jedan novi node, pomoću kojega ćemo na ovoj pozadinskoj slici popraviti, odnosno malo pojačati boje. Taj node se zove Hue Saturation Value, on nam se nalazi pod Color. Kada dodajete node, možete ga pozicionirati direktno na tu spojnicu i on će vam se automatski spojiti. I vrijednosti koje trebamo promijeniti je Saturation, to trebamo postaviti na 1,150. Možete vidjeti sad kada sam ja pojačao zasićenje naše pozadinske slike, naše nebo je dobilo puno ljepšu boju, u stvari, puno realniju. Mi smo sada više manje postavili sve potrebne materijale na našoj sceni i pozadinsku sliku. Jedino što nam nedostaje na našoj sceni je jedno rasvjetno tijelo, odnosno sunce, koje će po mogućnosti stvarati odbljesak na našoj površini s valovima. Materijali nam trenutno nisu više potrebni, stoga ću se vratiti na layout prozor. Prebaciti ću se u Material Preview i odabrati ću ovo naše defaultno rasvjetno tijelo na sceni koje je točkasto svjetlo. Otići ću na postavke za svjetlo i postaviti ću Sun. Mi smo sada ovaj tip pretvorili u sunce. Budem se samo prebacio na rendered prikaz da vidim točno jačinu našeg sunca. Trenutno nam je jačina 1000. Budem probao povećati na 2000, ništa se ne mijenja. Trenutno Eevee mi baš ne prikazuje najbolje naš materijal, stoga ću se prebaciti u Cycles. Postaviti ću na renderiranje putem grafičke kartice. Malo ću odzoomirati, podići ću sunce gore. Pomaknuti ću po x osi ovako. I ne znam zašto, materijali mi se jako čudno prikazuju. To bi trebali popraviti. Object. Budem vratio vrijednost rezolucije na 15. Da, mislim da ovo sunce nam je prejako. Da, evo. Znači vrijednost. To je jedna od greški u Blenderu, da u Eevee rendereru Blender koristi kao defaultnu vrijednost za sunce 1000, dok u Cyclesu je ta vrijednost stvarno prejaka. Odnosno vrijednost 1 trebala bi biti defaultno postavljena. Možete vidjeti sada u Cyclesu kako mi imamo dosta dobar prikaz naše morske površine. Imamo znači lijepo napravljene dijelove sa pijenom, lijepo napravljene ove dijelove gdje se nalazi morska voda. I za sunce bi trebali sad vrijednost postaviti na 2, odnosno malo povećati jačinu. I to rasvjetno tijelo, odnosno sunce, bi trebalo postaviti na takav način da nam ono iz perspektive kamere stvara odbljesak na našoj vodenoj površini.
Meni sada ovaj odbljesak tu izgleda dosta dobro, zato sunce neću dirati, nego ću krenuti na idući korak gdje ću postaviti kameru i onda ću iz perspektive kamere pozicionirati sunce. Pošto nam se kamera trenutno nalazi na sceni, budem se prvo vratio na layout prozor i vratiti ću se u Material Preview. Ja ću odabrati kameru i ja ju sad mogu, znači, prebaciti se u pogled kamere, mogu ju ručno pozicionirati, malo mi je teško se snalaziti. Mislim da puno jednostavnije mi je prebaciti se u gornji pogled, u wireframe i negdje naći sredinu na ovoj tu plohi. Ako pogledate na ove kvadrate, možete putem njih odrediti sredinu, znači ona se nalazi ovdje. Ja ću kameru samo sa G uzeti i pozicionirati, znači da mi je orijentirana tako, i zarotirati ću po Z osi tako da mi je usmjerena, da njezin pogled je paralelan sa površinom, sa vodenom površinom. Sad ću se vratiti u prikaz kamere. Malo mi je kamera preblizu vodenoj površini, stoga ću iz perspektive kamere pritisnuti G i X i vući ću prema natrag. To jako sporo ide. Dok ne pomaknem kameru na sam početak. Mogu i po Z osi, malo približiti po X, pa opet malo spustiti po Z. I sada mogu popraviti orijentaciju. Evo, postaviti ću recimo ovako. Na ovaj način sam pozicionirao kameru točno kako želim da mi je njezin pogled usmjeren. Jedini problem koji mi se pojavljuje, ne znam ako primjećujete, budem se maknuo iz pogleda kamere i možete vidjeti da iz ove perspektive naša vodena površina je u stvari dugačka, no kada se prebacim na pogled kamere, nama koda se određeni dio te vodene površine odreže. Evo, još jednom ću se vratiti, znači iz ovog pogleda nam se prikazuje, a iz pogleda kamere nam je površina odrezana. Kako bi riješili taj problem, odnosno kako bi omogućili kameri da vidi punu duljinu objekata na sceni, treba nam kamera biti označena i trebamo se prebaciti u postavke za kameru. U postavkama za kameru možete vidjeti da imamo vrijednosti Clip Start i Clip End. Clip Start vrijednost nam označava da svi objekti koji se nalaze u pogledu kamere i da su bliži kameri od 0,1 metara, odnosno 10 cm, oni u stvari će nestajati. Budem probao povećavati tu vrijednost i vidjet ćete da nakon određene vrijednosti meni ovaj prednji dio vodene površine počinje nestajati. To je zato što ta vrijednost nam ograničava prikaz 3D objekata u određenom rasponu. Budem vratio tu vrijednost natrag na defaultnu jer ona nam odgovara, no trebamo ovu end vrijednost postaviti recimo na 1000. I koliko mi je sad vidljivo, dobro, budem za svaki slučaj stavio na 5000, ali koliko je sad vidljivo iz perspektive kamere, nama se u stvari sada cijela vodena površina prikazuje. Budem još malo bolje pozicionirao kameru. I sada smo mi postavili otprilike položaj naše kamere. Trebali bi sada popraviti odsjaj sunca na našoj površini. Stoga ću malo odzoomirati, selektirati ću sunce i probati ću ga, znači ga usmjerim ovako ravno. Ja ga sad, dok mi je sunce selektirano, ja ga rotiram oko Z osi. Tako da dobijem što bolji odsjaj na našoj vodenoj površini. Ovo tu mi se dosta sviđa, znači da ovako sa lijeve strane taj odsjaj. Budem probao sunce zarotirati oko Y osi, znači prema gore.
i možete vidjeti da meni odsjaj se još više pojačava na vodenoj površini. Budem ga stavio recimo na ovakvu vrijednost, tako da dobijem ove sjajne dijelove i da mi vodena površina izgleda puno realnije na takav način. Još nešto što trebamo postaviti za sunce je boju svjetlosti. To možemo staviti na blago žutu boju, jer sunce u stvarnosti nije savršeno bijela svjetlost, nego je blago žuta boja. Dobro, mi smo sad to sve postavili i možemo krenuti na dodavanje jahte na našu scenu. Sad kad smo postavili sunce, budem još malo popravio pogled kamere na taj način, tako da budem ju označio i onda ću otići u postavke za kameru i uključiti ću opciju koja se nalazi pod Viewport Display i Composition Guides. I ja ću uključiti opciju Thirds, odnosno pravilo tih trećina. Možete vidjeti da imamo ovdje puno različitih tih kompozicijskih pravila. Za ovu današnju vježbu ja ću koristiti ovo pravilo trećina i to će mi olakšati da kameru postavim na način da mi more ispunjava 2/3 kadra naše kamere. Budem se vratio u Solid View da mi malo ovaj postupak brže ide i spustit ću kameru, evo znači ovako, i budem ju zarotirao po Y osi ovako, moram ju još podići ili ju mogu u stvari vratiti natrag i samo po X osi pogurati prema naprijed. Budem ju sada pozicionirao na način da su mi ove 2/3 ispunjene sa vodom. I na ovom tu središnjem dijelu ćemo postaviti našu jahtu. Blender program inače ima mogućnost dodavanja vanjskih 3D modela na scenu. Kako bi dodali model na našu scenu, trebamo otići na File. Možete vidjeti da pod Import nam se nalazi puno različitih tih 3D formata. Neki su popularni, znači ovaj FBX, on je popularan. To mi je u stvari format iz 3ds Max programa i dosta je popularan u produkciji video igara. Onda imate STL, on je dosta popularan u 3D printanju i tako dalje, ali mi nećemo koristiti jedan model, nego ćemo koristiti kolekciju više manjih 3D modela koji sačinjavaju u stvari izgled naše jahte. Ali samo sam htio napomenuti, znači da vi možete ubaciti različite vrste 3D modela na vašu scenu i možete također selektirane objekte eksportati iz vašeg programa i koristiti dalje u nekom drugom programu. Nama danas treba opcija koja se zove Append i vaš file će se nalaziti na Google Drive-u koji se zove Motor Yacht Blend Swap. I trebamo znači, dupli klik na tu jahtu. I sada smo mi u stvari unutar ovog prozora otvorili tu blend datoteku i cijeli njezin sadržaj. Pošto nama ne treba jedan pojedinačan dio, zasebni dio tog 3D modela, mi trebamo otići na ovaj folder Collection i gdje nam je automatski grupirana cijela jahta u naziv Motor Yacht GRP, odnosno Group. I odabirom toga nama se sada dodala cijela jahta, odnosno cijeli model jahte na našu scenu. Samo jedna napomena, kada budete pozicionirali tu jahtu, možete vidjeti da, to jest očekujete da klikom na tu jahtu, vi ste ju sada kao označili i kada ju želite pomaknuti, vi u stvari pomičete samo jedan dio na toj jahti. Znači ne bi trebali selektirati jedan pojedinačni dio, niti se mučiti da odlazite u wireframe pa sa box selectom pokušavate sve selektirati pa onda
uvijek ćete neki dio promašiti. Znači, dobro, ja sam sad uspio sve selektirati, ali uglavnom nemojte se s tim gnjaviti, jer vam je automatski svi ovi sitni modeli na jahti su vam grupirani i u Outlineru možete pritiskom na ovaj naziv Yacht Model, možete cijelu jahtu pomicati. I sada kada nam je ona označena, trebamo ju smanjiti za 20%. I onda ću pritisnuti, dakle treba pritisnuti S i 0,8 upisati. Nama je sada jahta smanjena i trebali bi ju pozicionirati na vodenu površinu. Budem se sada prebacio u perspektivu kamere, označiti ću naše valove i otići ću na postavke modifikatora. Budem sada povećao rezoluciju, recimo na 23, i da vidimo kako će sada naši valovi izgledati. Trebali bi da puno detaljnije, no ovdje mi se stvara greška jer mi se površina diže, vodena površina, i ne izgleda dobro iz perspektive kamere, stoga trebam malo repozicionirati. Staviti ću recimo ovako. I sada trebamo jahtu označiti i po y osi pomaknuti recimo ovako i po x osi ju udaljiti. Evo recimo mogu ju staviti tako. Ovaj položaj mi se sviđa za sada, no trebao bi malo i možda čak još udaljiti, jer mi jahta zauzima preveliki dio pogleda u kameri. Nekako su mi valovi premali, budem malo to probao povećati. Budem probao staviti 1,8. Sad će biti stvarno veliki valovi, ali mislim da će to puno bolje izgledati. Ovaj tu mali komadić vala mi se ne sviđa, zato ću kameru još pomaknuti prema naprijed, da mi se to ne vidi. Budem opet selektirao jahtu, vratiti ću po x osi natrag. Da, ovaj tu val nikako mi se ne uklapa. Budem ju probao jahtu smanjiti za još premalo. Evo sad sam smanjio za 0,7, odnosno za 30%. I ova veličina jahte mi sad odgovara za ovu našu veličinu valova. Sad ću malo po x osi pogurati prema naprijed. Budem ju zarotirao po z osi. Ja sad držim shift da ju polagano rotiram. I onda ću, pošto mi je sad jahta zarotirana, moram ju oko y osi također zarotirati, no ukoliko odaberem y os, meni će se oko krive osi rotirati. Kako bi nam orijentacija y osi bila točna, ako pritisnete y još jednom, sada mi je orijentacija y osi orijentirana u odnosu na položaj vašeg 3D modela. Budem malo zarotirao ovako. Ovo mi dosta dobro izgleda i budem sad spustio po z osi prema dolje. Evo, mislim da ovo dosta dobro izgleda. Znači, valovi možda još malo spustite, evo recimo tako, ili još malo po y osi zarotirati. Recimo ovako, tako kao da se ljulja. Budem se vratiti u pogled kamere, da dobijem nekakav prikaz. Evo, ovo je dosta dobro. Budem po y još pomaknuo ovako. Nije sad skroz bitno da vam se... Nije vam sad skroz bitno taj položaj vaše jahte, no imajte na umu da ako slažete nekakvu kompoziciju slike, da dobro je poslužiti se sa ovim orijentirima
ja sam probao napraviti da mi se jahta nalazi točno u sredini naše, odnosno da veći dio jahte ispunjava sredinu našeg pogleda kamere. Budem još malo zarotirao, baš mi se ovo ne sviđa. Evo da, tako je dobro. Još ću vam pomaknuti da mi se više, da mi je vidljiviji ovaj prednji dio. Evo, ovo dosta dobro izgleda. Budem sada prebacio se na render prikaz, da vidimo to sad sve štima. Možda će malo potrajati, zavisno o rezoluciji vaše vodene površine, možda malo potraje taj prvi dio pokretanja rendera. I da, ovo mi se dosta sviđa. Ima samo jedna napomena. Prilikom korištenja Cyclesa, vi iz perspektive kamere, kada pokrenete render, vama se renderira znači ovaj tu dio, pogled kamere i sve okolo kamere. I to dosta usporava sam render. No, ukoliko vama treba nekakav brzinski pregled, čak i recimo samo materijala na ovom tu dijelu, imate jedan shortcut na tipkovnici koji je Ctrl+B i izgleda kao box select. No, možete vidjeti da ukoliko označite jedan dio, evo recimo ja ću označiti prozore na jahti, da će vam sad program, odnosno Blender, da će vam renderirati samo unutar tog prozora. I ovo vam je jako korisno ako vam je scena usporena i nikako ne možete dobiti renderirani prikaz u cijelom prozoru. Moj savjet vam je da koristite dosta tu opciju Ctrl+B. To je jako zgodno i ako želite kratki pregled određenog materijala. Ja sad mogu, znači, budem se vratio u Solid View, prebaciti ću se na Shading, meni se automatski pokreće Cycles i to dosta dugo treba. I ja sad želim, znači, samo promijeniti nešto malo ovaj morski materijal, odnosno materijal vodene površine, i kako meni ne bi se sve renderiralo jer okolina me ne zanima, ja mogu označiti mali dio ovdje koji mi se jako brzo renderira i sada mogu mijenjati postavke u nodovima. Znači, to vam je puno brži način rada u Blenderu. No dobro, mi smo sada postavili našu scenu i trebali bi izraditi render. Prije izrade rendera ću samo napomenuti da radimo u Cyclesu jer koliko me se čini Eevee baš ne izbacuje najbolji rezultat. Da, ovaj vodeni materijal moramo puno bolje napraviti, odnosno puno drugačije. Stoga koristimo Cycles jer je puno uvjerljiviji. Prije nego što izradite render, imate ovu opciju Sampling, gdje možete odrediti razinu samplova u vašem renderu. I ako se sjećate, mislim da je prošla vježba, što vam je ova vrijednost veća, vaš render, to jest izrada rendera će trajati dulje, ali slika će vam izgledati čišće i neće biti ovih točkica na vašem renderu. Ja ću postaviti ovu vrijednost na 256, vratiti ću se u Solid View, kako bi maknuo ovaj način da mi se renderira samo u tom prozoru. Trebam pritisnuti Ctrl, Alt i B i sad mi je to maknuto i mogu pokrenuti render. Evo, meni je sada render gotov i za izradu ovog rendera koji je HD, to jest Full HD rezolucije, pri 256 samplova, meni je trebalo minuta i 35 sekundi. Ukoliko vama render predugo traje ili vam računalo je jako usporeno, vi možete slobodno ovaj broj smanjiti, recimo na 32. Meni sad nije bitna toliko kvaliteta rendera, bitno mi je samo da dobro postavite ovaj materijal, odnosno nodove za ovaj vodeni
morski materijal i da jahtu postavite. I naravno ove ostale stvari u vježbi. A zaboravio sam napomenuti, što se tiče ovog modela, on vam je inače preuzet sa jedne internetske stranice koja se zove Blend Swap i vi možete na toj stranici pronaći različite modele. Evo ja ću sad upisati jaht, odnosno jahta i evo tu vam se nalazi taj model. Ukoliko ga ne možete naći na Drive-u ili želite staviti neki svoj drugi model, samo ću vam napomenuti da kada koristite takve modele s interneta ili bilo što, to se odnosi na fotografije i na vektorske grafike i na videe i na glazbu, da uvijek ako koristite to u komercijalne svrhe, vrlo je bitno da obratite pozornost na vrstu licence pod kojem se taj medij koji već koristite se tretira. Znači ovaj model je korišten u edukativne svrhe, ali svejedno ja sam uzeo licencu Creative Commons Zero koji omogućava svim ljudima koji koriste ovaj model da ga mogu koristiti i u komercijalne svrhe. Samo je to važno napomenuti, znači te digitalne licence. Dobro, eto, s vježbom smo gotovi. Kada vam je gotov render, trebate ga spremiti i samo render uploadati na Google Drive, jer ova današnja Blend datoteka je zbog oceana i zbog jahte dosta velika i nema smisla baš da to uploadate na Google Drive. Bitno mi je samo da napravite render. I to bi bilo to za ovaj semestar. Ako imate bilo kakvih pitanja ili primjedbi ili trebate pomoć oko vježbi ili oko projektnih zadataka, slobodno mi se javite na mail i to bi bilo to. Pozdrav!